Nakon folklorne večeri i nedjeljno prijepodne obilježilo je Brodsko kolo, no ipak nešto drugačije. Bijelo bistere Slavonije jedna je od važnijih manifestacija u slopu Brodskog kola. Tako je i ovoga puta, a karakteriziraju je svatovske zaprge koje prolaze ulicama Slavonskog Broda, što je nesumnjivo jedna velika atrakcija. Da nema Brodskog kola, odnosno Bijelog biserja Slavonije, teško bi Brođani vidjeli zaprege u najboljem svatovskom izdanju uz posebnu ukrašenost kako posade, tako i konja. To ćete vidjeti sami da imamo puno kvalitetnih zaprega. Što se konja tiče, svi su konji kvalitetni, ali zaprega, samo kaže se svatovska zaprega. Jer ljudi greše, kaže, vidi tamo dva konja, da dva konja, ali posada moje, danas se ide u svatove. Svatovska zaprega. Znači mora biti okićena, konji, kola, mora je posada biti uređena, ide se u svatove. Nakon defilea gradskim ulicama, manifestacija je nastavljena tamo gdje se već godinama održava i to ne bez razloga. Iz sigurnosti razloga, tamo je ipak i ono centar grada, ne daj Bože da se nešto desi, kojim bi porušio pola grada. Jel? Što se može, ako se tako ružno šta desiti svagdje, pazit će se, ali mislim da je ovdje puno, puno sigurnije, a i atraktivnije. Teško je bilo izabrati najljepšu zapregu jer svaka je priča za sebe. Ipak, prema mišljenju stručnog žirija, najljepša svatovska zaprega je ona mladog Ivana Maroševića iz Tisovca. Trudimo se svagdje doći uredni, mora se uvijek pokazati što se ima, što se može. Ništa nam nije teško, mladi smo, možemo i hoćemo. I... Nekoliko riječi o konjima, ali i ovoj zapregi. Ovo su dva mlada pastuha po 5 godina, Lipica i Napoli. Evo vidimo već jednu treću godinu sa njima. Posada, jel, sasti se ima cura iz Siča, iz Broda, iz Podvinja, ima nas od svakle. Valja naglasiti kako i samih konjogojaca, pa tako i zaprega bilo iz raznih dijelova Slavonije i Baranje. Dolazimo iz Ravanovaca, jedno mjesto pokraj Požege, nekih 7 kilometara. Čuli smo da ste prvi puta ovdje na Bijelom biseru. Prvi puta na manifestaciji, konji su mladi, tek se uigravaju, tako ono, i na publiku, na druge konje, društvo konja. Ono, sad ćemo vidjeti kako će se ponašati. Prvenstveno planiramo s njima ići u sport, sad koliko to dozvoljavaju i financije i ostale mogućnosti, ali velim prvenstveno iz ljubavi, znači ja, otac, majka, buduća supruga. Cijele obitelji su uključene jer jedino tako se i može. Stoga još veća šteta kada moramo konstatirati da je gledatelja uistinu bilo premalo. Nažalost, moram se složiti s vama i moram reći da je i meni izuzetno žao da ne živimo ono s čim smo rođeni. Jer ovo je način da pokažemo mladim generacijama šta trebaju slijediti i kud trebaju ići. Pa ipak više onog pozitivnog, pa treba zahvaliti onima koji su sve ovo omogućili. Ja se zahvaljujem svim onim sudionicima ove manifestacije, jer oni nisu samo juče spremali svoje konje i nisu ih samo juče plavilom i štirkom uljepšavali, oni to čine cijelu godinu, oni rade s njime, prije svega hvala njima, ali hvala i svim onim Brođanima koji su do ovdje doveli djecu, a ovdje djeca ima najviše, jer ta djeca će sigurno i za 10 ili 15 godina ponovno biti ovdje i ponovno reći šta je to život Šokca i Slavonca. Težak, ali i lijep je to život kojeg čini puno više od onoga što se na Bijelom biserju Slavonije može vidjeti. No, osim svatovskih zaprega, zaljubljenici u konje mogli su uživati u vožnjama dvoprega gdje se traže brzina i preciznost, a potom i pojedinačnim nastupima jahača. Uistinu lijepo iskustvo kako se rijetko gdje viđa.